Centar Metal je osnovan davne 65. godine. Početak je bio kao obrtništvo mog pokojnog oca Karla Zidarića. 90. se osnovala tvrtka i počela se baviti proizvodnjom energetskih uređaja i neke 95. 6. godine smo počeli izvoziti, najprije u Bosni, onda smo se proširili praktično na cijelu Europu, a danas i izvan Europe. Imamo izvoz u 33 zemlje svijeta. Evo, početak 90. kad smo osnovali baš kompaniju, počeli se baviti pravom proizvodnjom, je brojala 10 ljudi, danas nas je 237. Uglavnom sva dobit se dalje ulaže u strojnu opremu, da se nešto automatizira ili robotizira tako da je ljudima lakše raditi, a na kraju da bude taj proizvod što kvalitetniji. Uvijek je u našem razvoju jedno 3-4 proizvoda koji stoje u rezervi jer nikad se ne zna šta će tržište dalje zahtijevati. Ovo je jedna veća robotska jedinica namijenjena za zavarivanje akumulacijskih spremnika za sanitarnu vodu ili za kotlovsku vodu. Radi praktično automatski. Idemo na obnovljive izvore energije, to nam je nekako strategija. Znači goriva kao što su kruto gorivo, pelet, sječka, solar, tu se najviše razvijamo kao kompanija. Ova godina pokazuje da je malo vjerojatno to krizno vrijeme prošlo. Prošle godine smo imali porast od 23%, pa onda to treba uspjeti zadovoljiti samo tržište i organizirati se kroz proizvodnju. Imamo sreću što su svi naši kupci vjerni nama i praktično imamo jako dobre odnose. Kupac je gospodin, kako se kaže. Uvijek kad razvijate proizvod morate zadovoljiti norme koje su stroge i mijenjaju se svake 3-4 godine. Tu nam dosta pomaže Strojarski fakultet. Isto tako imamo i svoj školski centar gdje mi obučavamo naše partnere, servisere, da oni znaju kako se mora pustiti u pogon i kako servisirati naše proizvode. Tako da kroz godinu prođe negdje 1000 ljudi kroz naš školski centar. Imamo i dobre odnose sa srednjim školama, znači i u Čakovcu i u Varaždinu. Što se tiče struke stroja, bravara, bolje da djeca nauče ono gdje će se moći zaposliti.